Lokvarsko jezero turisti, ali i domaće stanovništvo jednako posjećuju ljeti i zimi. Od domaćeg stanovništva najčešće na jezero svraćaju ribići u nadi da će baš oni biti sretne ruke te uloviti najveću ribu. Pa ovo jezero je poznato po najvećoj pastrvi svoje i svjetskom rekordu koja je ulovljena 1968. kod ispuštanja ovog jezera. To je bilo 25,5 kg teška jezerska pastrva. U Lokvarskom jezeru u Spastrvu obitava klen, šaran, karas i štuka. Ribolovne dozvole mogu se kupiti u gostiteljskim objektima u Lokvama ili u športskom ribolovnom klubu Lokvarka. Godišnja karta je 400 kuna dnevna 80. Za one natjecateljskog duha organiziraju se ribolovna natjecanja. Organiziramo svake godine, evo sad je četvrtu godinu, veliki kup mamara, međunarodnije, to je lov na štuku na malom mrzlodičkom jezeru i na velikom jezeru se održava sakura kup, to je tehnikom ultralight, to je lov na ovu sitniju ribu i moram reći da, da smo postigli velik uspjeh sa tim organizacijama i u promidžbi turizma. A kako bi jezero bilo puno ribe, brinu se članovi ribolovnog društva Lokvarka sa mrijestilištem i kontrolom izlova. Čista priroda i svježi goranski zrak jedan su od uvjeta za odmor, a sportski ribolov ima sve veći broj poklonika. Uveli smo režim lova, ribolova na Mrzlovodičkom jezeru malom u, u lovi vrati, tako da svaki ribić koji u lovi velike primjerke, šarana i štuke, slika se, posnimi i vrati nazad ribu u jezero. Tako je i dolje na velikom jezeru vlada režim za potečnu pastoru u jezersku. Isto taj režim ulovi i vrati. A šarana, se moze, može, uloviti i uzeti do 5 kila, a veće primjerke se mora vratiti, tako i sa štukom, tako da imamo velike primjerke u jezeru. Lokvarsko jezero, ili kako ga mnogi i danas zovu omladinsko, dugo je 6 km akumulacijsko je temu varira količina vode, a može sakupiti oko 40 tisuća kubnih metara vode iz riječice Lokvarke i njenog pritoka Križa. Na najdubljoj točki u jezero je duboko 40 metara. Ljeti se pokazalo uz ribolov idealno je mjesto za kupanje i odmor.